Misno slavlje u župi svih svetih predvodili su policijski kapelani Don Marko Trogrlić i Hrvoje Relja uz asistenciju domaćeg župnika Franevena Pavlinušića, koji je na početku pročitao imena poginulih policajaca. Ante Školko, Kažmina Bravić, Zoran Bočina, Ivica Krugavaš, Bogoslav Ozlić, Jakov Torbić, Dušan Crljev, Miro Milanović i Ante Rada. Na kraju svete mise nadahnutim govorom Franevene posebno zahvalio obiteljima poginulih vitezova, naglasivši kako ih nikad nećemo zaboraviti. Jedna pisma u Domovinskom ratu, kad sam obilazio naše branitelje na prvim crtama, onda smo dijelili krunice, ispovidali. I zanimljivo, na ispovi su dolazili ljudi koji uopće nisu brinuli jedan za kraven. Kad vide, došla je prata svećenik, on vidi, bitka je, spašava je glavu. Onda nisam mogao ispovjedati, jer nema sakramenta, ali sam lijepo s ljudima porazgovorio, dobili su hrabrost. Bila je jedna pisma koja kaže, pjesma je jača od minobacača. Pročitat ću jednu pjesmu koju sam već jednom pročitao, koju sam napisao, kratku pjesmu našim braniteljima, ovim našim hrvatskim policajcima i svim hrvatskim braniteljima, ma gdje bili. Hrvatsku ste volili od materinog mlijeka i stali srcem protiv čelika. Pitali niste koliko to stoji, jer država se samo mačem kroji. Niste se plašili paklenoga zmaja, duša vam se naguštala raja. Mnogi braćo i sestre i danas misle da mogu slomiti i pokoriti ovaj žilavi narod. Ovaj narod se ne može pokoriti, jer boj ne bije, kako kaže fra Andrija Kačić Miošić, svjetlo oružje, već boj bije srce od junaka. A mi smo ukorijenjeni u svetost, mi smo viru dobili zaista s materinim likom i od toga nema jače sile. Mogu oni misliti da mogu slomiti, ali nema šanse, jer ko na tvrdoj stini svoju povijest piše, tom ne može niko prošlost da izbriše. Varaju se kine i sve tako, što se krvlju brani, ne pušta se tako. Ko na tvrdoj stini svoju povijest piše, potom je odana počast pred spomenikom na ulazu u Hrvace. Vijence su položili čelni ljudi policijske uprave Splitsko-dalmatinske zajedno sa načelnikom općine Hrvaca. Nikad ne možemo zaboraviti žrtvu naših branitelja, naših suboraca, naših policijskih službenika koji su dali svoje živote ovdje na oltar domovine. I naravno, svake godine pa i ove godine dolazit ćemo ovdje i odavati im počast. Ovo je bila linija razdvajanja gdje su četnice zaustavljene ovdje na liniji Bitelić, znači Duljaninov most. Ovi naši hrabri vitezovi koji su dali svoje živote, ugradili u neovisnu hrvatsku državu, obilježavamo njihovu, znači, godinu stradavanja. Zahvala njihovim roditeljima koji su nam dali heroje, koji su dali svoje najvažnije što imaju u životu, znači živote za hrvatsku državu. Borba je počela 16.9.1991. godine u 4,5 sata. Oni su nas uspjeli pored toliko tenkova i sredstava pomeriti za 100 metara. Tek 17. kad u pomoć došla njima avijacija, mi smo se povukli. Borba je bila strašna. Tukli su nas sa svim sredstvima. Policijska postaja Imotska imala 2 poginula, 6-7 ranjenih. Mislim da smo pružili toliko žestok otpor, čak to ima i u njihovim izvještajima, da nisu očekivali tako jak otpor na Maljkovu.
To jutro su došli ovamo trojica njih od sa kule, vojnika, stvari, kako ću da reći. Ti njihovi trojica, ovamo je bilo dalje u zasjedi još, i došli su tamo, ja sam se trevio tu i kad sam povirio njih, trojica došli, i ja sam izašao tu i onda pitaju šta je zastava, gdje su gardisti, gdje je garda, mi kažemo da ne znamo i tako, a onda pita šta je onaj stari doli, kao kuća, suprotno ovako. A kaže onda, skoči jedan, ode punj, dođe ovdje ga gore. Onda stari kaže, imao mi bilo vijeku, kaže, ja sam bio 4 godine u ratu, a niko nije palio ni ubija i niti je ko, kaže, onaj, progonio sve. A vi sada, kaže, gonite sve i palite i rušite sve. Ovogodišnje obilježavanje pogibe devetorice policajaca Policijske uprave Splitsko-dalmatinske prošlo je u posebnom ozračju uvjetovano epidemiološkim mjerama, no nije umanjilo žrtvu koju su oni podnijeli za slobodu naše domovine. Cijene gledateljice, poštovani gledatelji, dragi hrvatski branitelji, obitelji umrlih, poginulih i nestalih hrvatskih vitezova, lijep pozdrav, poštovanje. Mi smo u 218. emisiji na prvoj crti. Danas ćemo pričati o jednoj bitnoj bitki koja se dogodila svega 40 km od grada Splita na ulazu u Sinj, negdje tamo na potezu Maljkovo, Potravlje, Satriće, Hrvace. Tamo je krenuo bjesomučni napad prije točno 29 godina zloglasni Ratko Mladić. A naši hrabri policajci su odolijevali nekoliko dana tom njegovom neravnopravnom napadu. Jedan od tih hrabrih naših vitezova dolazi iz redova policijske postaje Imotski. On je Josip Ćelić. Josipe, dobroveče, poštovanje. Evo, dobrodošli iz vašeg Imotskog, iz vašeg Krivodola u studiju Televizije Jadrana. Dobroveče, gospodine Vrbatoviću. Pozdravljam vas, vaše goste i Televiziju Jadran i sve gledatelje, branitelje posebno, a posebno moje Imoćane, koji su ne tako malobrojni, dali obol i borbu za ovu našu lijepu Hrvatsku. Josipe, evo, rekao sam u uvodu, pričat ćemo o bitki za Maljkovo. Kroz tu emisiju jasno ćemo rasvijetiti dosta tih događanja, kako je to sve izgledalo iz prve ruke, čućemo od vas. Ajmo kratko, samo u par rečenica, tko je Josip Ćelić? Pa Josip Ćelić dolazi iz jedne skromne sirotinske obitelji. 88. godine odlazi u Njemačku, sastaje se sa Zdenkom Babić Petričević u Njemačkoj, koja mu upozorava na događanja u njegovoj Hrvatskoj. Ostavljam posao u Njemačkoj, vraćam se nazad u redove zahtjev u policijsku postaju Imotski. U 90. godine podnosim zahtjev, u 3. mjesecu 91. primljen u policijsku postaju. Radim kao djelatnik u policijskoj postaji Imotski. Nalazi se zapovjednik Josip Vuković, Jozo. Kod kuće imam dvoje malodobne djece, ženu koja ne radi, i 90. godine se rađa 3. sin. To bi bilo ukratko. Dobro, o ratnom putu ćemo nešto kroz samu emisiju. E sad, vi ste došli 90. sprema se agresija na Hrvatsku. Spomenuli ste što ste radili uoči Domovinskog rata. Kad ste se vi točno i gdje uključili, gotovo ste već i odgovorili, u obranu Hrvatske? Imate neki datum točan? Pa datum bi bio direktno u obranu negdje oko 13.3. 17.8. ili 16. ne znam točno datum, zapada me vatreno krštenje Civljani. Tada sam osjetio šta je rat. Šta su ratna događanja, ne znajući baš za ništa. A znam samo jednu stvar, da je Hrvatska moja domovina. I da je treba braniti. I da je treba braniti. Kod kuće imam 3 djece. Znači, sve svoje bogatstvo koje imam je domovina i moja obitelj.
E sad, spominjamo domovinu, spominjamo obitelj, Imoćani su na to itekako osjetljivi, pod navodne znakove. Brojni su se Imoćani, Josipe, odazvali zovu domovine. Nažalost, stravičan je prizor u ovoj sobi za poginule u centru Imotskom. Bili ste, bio sam, više od 200 onih crnih slika, više od 200 obitelje zavijeno u crno u Domovinskom ratu. Da, gospodine Vrbatoviću, Imotsko i Imoćani, srce kuca za domovinu. Samo u mojoj župi, znači to je jedno malo mjesto, u mojoj župi ima 6 poginulih branitelja. Puška nije pukla, pala je jedna krmača na polje i to je sve što se je događalo u našem Imotskom. Imotski je dao više od 200 žrtava. Nema brigada u našoj lijepoj Hrvatskoj da nije bio Imoćan. Pa bio on stalni stanovnik Imotskoga ili privremeni stanovnik nekoga drugoga mjesta. Da, jeste li 90-ih, evo, pričali ste sa gospođom Babić Petričević, koja je uz Franju Tuđmana stvarala HDZ i već se tada moglo osjetiti što nam Srbi, veliko Srbi, spremaju. Jeste li vi slutili da ide zaista krvavi rat? Pa nisam toliko baš krvavi, ali sam osjetio borbu. Rečeno mi je da se moram pripremiti, da moram misliti na sebe, na svoju obitelj. Znali smo da nešto mora biti, jer te udbaško-četničke horde su se već tada osjetile. One su harale po cijeloj Evropi i šire. Uništavali su sve što je hrvatsko. To me potralo od moga doma i primijetio sam da će se nešto velika dogoditi. Da, kako je istovremeno tekla obrana, mobilizacija u Imotskom? Tko je vodio, u koje su se postrojbe tad ljudi uključivali na početku? Pa u prvim samim početcima je bila isključivo policija. Čak ja kad sam došao u policiju, dolazili su civili ispred policijske postaje i demonstrirali su odlazak na prve crte. Idemo na Knin. Odmah u početku rata, jer je Knin bio balvan revolucija i okupiran. Da, srce pobune. Srce pobune četničkih horda, hordi, i dolazili su ljudi da i nisi mogao zaustaviti. Pričamo o onoj vojarnoj na Kamen Mostu gdje su Imoćani mobilizirali, pripremali 3. Imotska bojna, 115. brigada. Vi, policija, imali ste posebno zborno područje ili mjesto, kako hoćete. E sad, kad ste vi i na koji način, Josipe, doznali da idete na Sinjsku bojišnicu, na ovaj teren kojega sam spomenuo u uvodu? Pa recimo, mi smo imali tada zapovjednika spomenutog Jozu Vukovića koji je nas pripremao psihički i fizički. Pješačili smo po Modrom jezeru u čizmama, okolo je pjesak, to treba proći. Ali ja sam zahvalan tome čovjeku koji me pripremio i kad sam par dana prije, imali smo mi naše ekipe, neki su išli u Lišane, neki su išli na neku drugu stranu. Moja ekipa je trebala pauzirati. Igrom slučaja, jedan djelatnik nije mogao. Bio je bolestan, imao je svoje problema, ja sam uskočio na njegovo mjesto. Znači, formira se autobus, kao dragovolja sam uskočio na njegovo mjesto i išao na... Koliko ljudi je išlo? Išlo je oko 25 ljudi. Kad ste došli, Josipe, na Sinjski teritorij, tko vas je dočekao i kako je to na početku izgledalo? Na Sinjski teritorij smo došli, recimo, otprilike ću reći oko 13. 9. Dočeka nas je Ivica Romac, kao zapovjednik. Tada zapovjednik policijske postaje Sinj. Smistio nas je u školu u Potravlju, gdje smo bili u pripremi. U to vrijeme,
kad smo mi dolazili, to područje Potravlja napustao je autobus Makarske policijske postaje. Bila je smjena? Bila je smjena i mi smo njih zamijenili na tome području. Ali smo taj dan, dva dana ili čak tri, bili u pripremi. Znači, pripremi nismo išli direktno odmah na prvu crtu. Dva, tri dana pripreme, smjena, dolazimo na prvu crtu, udaljeni 400 do 500 metara od jugovojske i četnika. Koja je bila vaša tad prva zadaća? Što vam je rekao zapovjednik postaje Sinj? Rekao je obrana. Isključivo obrana, ne dozvoliti da prođe ni jedno vozilo preko mosta u Maljku. E sad još pa govorimo isključivo obrana. Vi ste bili, znamo i sami, kako naoružani ili nenaoružani. A s druge strane, imali ste čovjeka izvidnika koji je rekao da ne može ni pobrojati na onoj cesti na potezu od Otušića prema Potravlju koliko se tenkova i pješadije sprema. Pa dolaskom na prvu crtu, znači bili smo po grupicama, po dva, tri čovjeka, zapalo je mene sa tada zapovjednikom desetine, gospodinom pokojni, mojim prijateljem Grubačom i Lukićom. Do nas je došao Željko Ujević. I došao je Livajić, zvani Švabo, i rekao nam je da iđe u izvidnicu vidjeti šta se tamo nalazi preko mosta prema Otišiću. Kad se vraća nazad, rekao je da ima tenkova toliko da i on ne može pobrojati. Crta na cesti je bila puna tenkova. Vratio se nazad, mi smo moral velik, srce veliko, oružja vrlo malo. Ima sam automatsku pušku sa četiri okvira i to je to. Nije bilo više. Branili smo koliko smo mogli braniti. Sad sam tijek ratovanja, to poslije podne 16. nadlijetao je jedan helikopter. Helikopter, mi smo mislili da je to policijski helikopter. U prvom mahu. No kad se je nageo, vidjeli smo da je vojni helikopter. Pokojni Grubač je repetirao svoj snajper. Imao je snajper koji je zaštekao. Nije mogao pucati. Pucao bi u helikopter. Ali on je bio toliko nisko da ne bi bilo učinka, jer s donje strane helikoptera, gdje je on ojačan i ne mora se probiti metkom, ali srce je bilo veliko. Helikopter je prošao, iza toga vjerovatno jedno pola sata otprilike, ali vrijeme brzo leti, pola sata slijedio je udar. To je bilo otprilike oko 6 sati poslije podne. Nagrnile su horde, pješaci, transporter koji prvi je išao i ispod nas na pogledu prema maloj crkvi u Potravlju, u Maljkovu, nalazio se most. Most gdje nam je rečeno da je ispod mosta bačva sa eksplozivom. Vode kablovi, gori ispod nas, s druge strane je šumica gdje se nalazi druga ekipa koja u kretanju transportera prema nama treba dignuti most u zrak. Ništa se ne događa. Da, i tu zaustaviti tenkove koji samo što nisu došli. Da. Ništa se ne dešava, transporter prolazi most, nije mi jasno. Malo nestabilnost vlada među nama. No, međutim, ne samo da je transporter prišao most, nego transporter tuče po nama. Danas, kad obilježavamo spomenicu naše pogibije, naših prijatelja, suboraca, ta šuma je izresla. Danas se to ne vidi. Tada je bilo nisko raslinje i transporter je nas vidio i tukao po nama. Nedugo iza toga. Nije mogao ništa, jedan veliki hrast štitio je nas.
veliki hrast, mi smo iza njega se sakrili, ima malo grudobrana, četnik ili jugovojnik, prije bi ja rekao da je četnik, bacio je bombu, ručnu, onda znate koliko je bilo udaljenost. Udaljenost, ako on može rukom baciti bombu, pala je s druge strane toga našega grudobrana i eksplodirala. Pokojni Grubač, da kako i Lukić, jer nas tri smo bili skupa, meni govori iskači i štiti nas jer s desne strane nadiru četnici. S naše desne strane nadiru četnici. Naša ekipa koja je držala te redove, ona se već povukla. Po zapovijedi, pretpostavljam, ali mi nismo znali za to. I on meni govori iskači i štiti nas. I ja iskačem, s druge strane tuče transporter i ja ostajem bez municije. Jer to su bila četiri okvira, potroše se za čas i to je to. Da, tad u tim trenucima, otprilike ne zna se točno u koju minutu, sekundu, nažalost pogibaju i Bogosa Lukić i Ivica Grubač, vaši kolege, moj prijatelj iz mog sastava obrane Brodomerkura, Škoko, Bočina Abramović, Tomaš Topić, spomenik znamo na ulazu u Maljkovo, ti dana devet naših hrabrih vitezova je poginilo. Ivica Grubač, moramo posebno apostrofirati, je bio momak, čovjek, vaš Imoćanin iz miješanog braka. Koje su bile njegove zadnje riječi, koji je njegov bio moto u toj recimo borbi? U šatoru, iza male crpice gdje smo mi spavali, u istome šatoru, nije to bilo spavanje, nego je budno oko, mali šator od dva šatorska krila. On je meni rekao, Ćeliću, ja, ti i Lukić iđemo. On je bio kao zapovjednik desetine. Drugi zapovjednik je bio Buntić. Ima je drugu, Ivan Buntić ima je drugu desetinu. I mi smo krenuli na drugu stranu pod hrast. On je meni rekao ovako, možeš od mene misliti šta god hoćeš. Istina, ja sam bio skeptik jer on dolazi iz milicije koji je pa i mene kažnjavao na cesti. Ali sam stekao dojam i njegove riječi kad je on meni rekao da Jugoslavija je mene stvorila, ali je Hrvatska moja domovina. I ja ću se boriti za moju Hrvatsku. Neću ti okrenuti leđa. A vjeruj mi, živ četnici neću u ruke. A na glavi, moj prijatelj, na glavi gdje je meni davalo moral i veliko povjerenje, nosio je crni povez sa šahovnicom. Danas se bore koje je polje, bijelo ili crveno. Bijelo polje je bilo na njegovoj šahovnici. Da, a mjesec dana mu je... Za mjesec dana je trebao ići u mirovinu. Mjesec dana. Taj čovjek je komodno mogao reći, dečki, pa nemojte me ovih mjesec dana, vjerovatno ga niko ne bi ni spominjao. Ali imao je toliko srce, toliko dušu i toliko hrabrost da je sta u obranu onoga što je meni rekao. Njegove i naše Hrvatske. Tako je. Eto, hvala mu od srca, hvala mu do groba. Njemu više od 10.000 pravoslavaca, naše braće poružu, moramo to uvijek spominjati, je branilo Hrvatsku. Vi ste još jedan primjer i pokojni Grubač, da je Hrvatska jedna, jedinstvena, nedjeljiva, dok se zvijezde petokrake iz performansa stavljaju po neboderima, po rijeci. Čovjek iz miješanog braka kaže da je njemu Hrvatska domovina. Vas niko nije pitao tko je prvo polje, nego vi ste imali samo jedno polje, jednu misao, jednu ideju. Tako je. E sad, bitka je bila neravnopravna, neprijatelj je trebalo zaustaviti. Tu se, Josip, ako se slažete, ne branio samo Sinj, do od Hrvaca... Split, Dalmacija cila. Tako je. Do Splita je bilo nekih 40 km brisanog prostora, do Sinja 5-6 km. Neprijatelj je zaustavljen, koliko se ga moglo u tom trenutku zaustaviti, na Alebića kuli. Vi ste se povukli. Kakve su bile te dvije noći, evo samo još za ovo pitanje? Te noći su bile teške, neprospavane noći. Čuo se svaki šum,
svaki miš, ptica, pa ja bih se usudio reći mrav koji je puzao po zemlji, čuo si ga. Molio sam Boga, imali smo krunicu oko vrata i veliko je srce njegovo, održa nas je u zajedništvu. Te noći minuta je bila godina. Sve je bilo usmjereno prema borbi, prema tenkovima, prema napadu četnika, jer nemaš iskustva, nemaš znanja, imaš veliko srce. To je bilo najveće znanje koje sam ja kao pripadnik policije imao na prvoj crti. Da, kad ste se vratili nakon toga u Imotski, nažalost, spoznaja dva vaša suborca su prijatelja poginula, sveukupno 9 žrtava, rekao sam malo prije. Kakva je bila reakcija ljudi, vaših prijatelja, suboraca? Pa bilo je tužno. Bilo je tužno. Najtužnije je bilo što ta naša dva prijatelja, ružno sam rekao ta, moja braća. Moja braća po domovini, moja braća po uniformi, odori, moja braća po oružju. Ostala su u neizvjesnosti, to jest ostala su u redovima četnika. Bilo je teško. Puno noći iza toga nisam mogao spavati, ja. Možete misliti kako je bilo toj obitelji. Ne samo to. Par naših dečaka nije se znalo za njih. Koji su došli nakon 7 dana. Jedan od njih je isto iz miješanog braka koji je branio našu domovinu. Meni je osobno rekao, Ćeliću, ne mogu pucati, ali mogu nositi prvu pomoć i pomagati ljudima. Jesu li, Josipe, danas Imoćani isto tako spremni za dom, za domovinu, braniti Hrvatsku kao nekada? Pa, gospodine Vrbatoviću, ja mislim da će vam biti ovo dovoljan odgovor. Ja imam 3 sina. U mirovini sam. 60. je godina. Ne daj Bože da tribalo mojoj domovini. Ja sam prvi, moja 3 sina, za mene. Bez oklijevanja, bez upita, bez pitanja kojoj politici pripada moja domovina. Jer naša je politika samo jedna. Hrvatska. Hrvatska politika. Da, evo nas u posljednje 3-4 minute. Odali smo počast našim hrabrim vitezovima. Evo, na vašoj majici piše udruga Hrvatske dragovoljaca Domovinskog rata, MUP, policija, Imotski. Zašto to govorim? Prije par dana ste imali 2 bitna dana, datuma u Imotskom. Obilježili ste i dan vaše udruge. Sutra dan se igrao turnir Josip Jović, nažalost zbog pandemije, u nešto skraćenom obliku. Što se događalo? Pa, imali smo obilježavanje dana naše udruge, skromno u okviru zakona i pravila pandemije. Nije nas bilo puno, ali smo obilježili naš dan. Drugi dan smo imali turnir koji smo dobili od ministarstva, od policijske uprave, da mi vodimo taj turnir u čast naše prve suze Hrvatske, Josipa Jovića, koji je potekao iz naših redova, ne samo što je naš mještanin. Taj turnir smo digli na veći nivo kao udruga. Borimo se za naša prava. Vi znate, gospodine Vrbatoviću, koliko je branitelja napravilo suicid. O tome neću ni pričati. Znači, okupljamo našu udrugu i dižemo na nivo veći našega viteza Josipa Jovića. Turnir je odigran skromno. Bile su 4 ekipe profesionalne, to jest policijske uprava, i 3 ekipe. Zada, Šibenik, Split, Zada, Dubrovnik. Šibenik, Split i Dubrovnik. Tko je pobjedio na koncu? Pobjedio je Šibenik. Dobio je prenosni pehar. Prijelazni pehar. Prijelazni pehar u čast našega branitelja Josipa Jovića, našega viteza. I održali smo to u jednim okolnostima
koji nisu baš... Da, shodno ovoj situaciji. Shodno ovoj situaciji, ali mi promičujemo kao udruga. Promičemo našu udrugu, promičemo naše branitelje, mučimo se sa sitnim novcima da bi stvorili nešto. Recimo, dali smo ideju koju je naš dožupan Šošić obećao da kreće dalje. I bio je na proslavi. Na turniru. Položene su da kako i vijenci u čast našega i zapaljene svijeće, održan je blagoslov na grob. Memorijalni centar će se graditi u školi Aržanu. Koja nosi ime Josipa Jovića. I mislim da je to jedan vrhunac naše udruge, ako to uspijemo napraviti. Potvrdio nam naš sadašnji ministar, kojemu skidam kapu, da će to, taj projekat ići dalje, da teče. No, s obzirom na okolnosti koje se događaju prilikom pandemije, pa je to malo zategnuto, ali mi se nadamo kao branitelji da će to uspjeti zaživjeti. Koliko, samo kratko još na samom kraju, koliko udruga ima članova? Naša udruga broji oko 100 članova. Imamo 50 aktivnih, a najaktivnijih 15. I mi smo praktički radnici, mravi koji radimo u toj udruzi za dobrobit svih nas. Mislim da nikome nije nepošteno, da smo kulturni i pomažemo i naše branitelje, kolege koji imaju zdravstvenih problema. Nije ni to zanemariti sa malo novaca, jer nemamo dovoljno novaca. Da, evo, na samom smo kraju emisije. Josipe, hvala vam na gostovanje, puno sreće, zdravlje, Bože blagoslova vama, hvala vašim sinovima, Imoćankama, Imoćanima, svim pripadnicima Hrvatske oružane sile, a napose ratnim pripadnicima policijske postaje Imotski. Želimo vam sretan povratak u vaše mjesto. Vidimo se ako Bog da na ovim događanjima koje, hvala Bogu, evo, nakon ove korone, daje Bože da šta prije završi, pa ćemo se vratiti na ono naš stari ritam. Gospodine Vrbatoviću, ja vam posebno zahvalio jer ste vi jedini praktički koji spominje u emisijama Imoćane, koji nije baš malešan broj. Poštivam i pozdravljam jer ste vi jedini u biti naš pravi i gost na svakome turniru, na svakome obilježavanju, a posebno nas Imoćana. Ja vas pozdravljam, pozdravljam vaše gledatelje. Pozdravljam cijelu ekipu u studiju. Posebno ću naglasiti ponovno da pozdravljam moje branitelje, moje policajce branitelje, invalide Domovinskog rata i sve gledatelje Jadran televizije. Hvala vam lijepo. Hvala vama. Evo ga, 218. emisija na kraju. S nama u društvu je bio Josip Ćelić, ratni pripadnik policijske postaje Imotski. Uoči same odjave, ovih dana smo proslavili i 8. listopada, dan nezavisnosti, dan neovisnosti naše domovine. A ovo su i dani kada se sjećamo žrtve pogibije jednog od najvećih junaka Domovinskog rata. 16. listopada poginio je u junačkoj obrani na Trpinskoj cesti general vojnik Blago Zadro. Toliko za ovaj put. Pozdrav domovinskoj iseljenoj Hrvatskoj, pozdrav pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane, pozdrav obiteljima umrlih, poginulih i nestalih naših hrvatskih viteza, uvijek i sve za Hrvatsku, našu jedinu i večnu Hrvatsku, nikome ni za što. I na koncu, jasno, kao i uvijek, pozdrav vama, dragi hrvatski branitelji, ma gdje god bili.